Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Bog svima, ja sam Ela Dvornik, a vi i dalje klikajte na svjetljepote.hr. Proteklih nekoliko mjeseci u našim smo vam emisijama predstavljali Nupo proizvode koji svojim sustavom kockica u prehrani svakodnevno oduševljavaju korisnike diljem svijeta. Našom današnjom pričom podsjetit ćemo vas na način kojim Nupo proizvodi ubrzano osvajaju i tržište Lijepe naše. Sve je započelo u studenom prošle godine kada je u subotnje prijepodne u jednom zagrebačkom shopping centru promocija Nupo proizvoda za gubitak suvišnih neželjenih kilograma privukla brojne znatiželjnike. Jedno je poznato lice posebno privlačilo poglede. Ana Begić-Tahiri, zaštitno lice Nupo proizvoda za Hrvatsku, strpljivo je odgovarala na najrazličitija pitanja zainteresiranih, trudeći se pojasniti filozofiju i učinkovitost Nupo proizvoda. Metabolizam mi se onda jako ubrzao. Da bio mi usporen. I ako sad mi u stanju mirovanja radi duplo brže nego prije. Zato što jedem 6 obroka na dan, a ne jedan. Doznali smo kako je jedna od najpopularnijih plesnih zvijezda Hrvatske pronašla svoju Nupo priču. Ana je naime ispred kamera Lifestyle TV-a otkrila tajnu svoje vitke linije i dobrog izgleda. Anina borba s kilogramima ima svoju povijest. Naravno, pokušaja najrazličitijih dijeta bilo je bezbroj. Dijete kao dijete. Prvo pročitaš nešto pa imaš shvatiš da li bi mogao ići na nju ili ne bi mogao ići na nju, no međutim meni to sve nekako bilo dosadilo i nije trajalo dulje od mjesec, dva. U periodu sam skidala višak kila nakon poroda, sa 3-4 dijete koje bi tako pronalazila u novinama. I mislim, to je odlazilo, samo znam da to ne bi bio trajni proces jer se nisam naučila. Nije me naučilo apsolutno ništa. Znači, nije me naučilo konzumirati 6 obroka na dan, ubrzavati metabolizam, redovito voditi prehranu. Znači sve što je zdravo, zdrava dijeta, nazovimo ju tako. Znači nisam bila pobornik zdravih dijeta. Zaključili smo kako Ani zapravo i nije bilo teško odlučiti se za Nupo proizvode kao i pridržavati se osnovnih pravila ovog zdravog načina prehrane. Moj program je 6 Nupo obroka koji iznose 700 kalorija sve ukupno. Dan počinjem sa šejkom čokolade. Znači on ide u 8 sati ujutro i on opet ide u 11 sati. Znači uzmem si jednu vrećicu sa šejkerom, jedan popijem ujutro kad se dignem, jedan ide sa mnom jer mene cijeli dan nema doma. U jedan ide juha. Ja najviše volim ovu povrće juha, ali volim i ovu spice chicken thigh, znači kombiniram jednu ili drugu, znači ta ide oko 1. Oko 3 ide moja najdrža Nupo karamela, 3-4, tako tu je 3-4. Onda u 5 opet ide juha ili povrće ili spice chicken thigh. U 9 sati ide opet shake i s tim završava i počinje dan opet iz početka. Svaki drugi dan uzimam jedan između bilo kojeg obroka kad dođem u napast, a ne dolazim baš često. Nupo proizvodi doista su jedinstveni, čemu u prilog govore brojna istraživanja, povijest njihovog razvoja, ali i originalan koncept. Koncept zamjenskih obroka, odnosno dijete Nupo, je prilično star. On dolazi iz Danske. Prva istraživanja krenula su negdje 80. godina, dakle prije dobrih 30 godina je zapravo cijeli koncept pokrenut. Radi se o zamjenskim obrocima koji su u početcima bili hrana, takozvana hrana u prahu, koja je zapravo svoje opet početke razvoja ima negdje tako sredinom 20. stoljeća. Jedna grupa fiziologa je proučavala što nam je sve to potrebno da bi preživjeli bez unosa hrane. Prva istraživanja su bila na astronautima, međutim ova istraživanja u Danskoj su rađena konkretno kod ljudi koji su se oporavljali od operacija i na taj način se zapravo osigurala potrebna hrana sa kontroliranim unosom nutrijenata u kontroliranom obliku da bi zapravo ljudi mogli dobiti sve ono što im je potrebno, a da ne moraju unositi konvencionalnu hranu. Iz tog koncepta se zapravo razvio koncept kontroliranog mršavljenja, znači unosom svih potrebnih nutrijenata u određenim količinama koje su propisane u uravnoteženim nekakvim vrijednostima i preporukama.
unosi se zapravo sve ono što je potrebno u niskom energetskom udjelu i na taj način se zapravo postiže jedan kontrolirani gubitak tjelesne mase. Kome su namijenjeni NUPO proizvodi? Proizvodi su primarno namijenjeni osobama koje imaju prekomjernu tjelesnu masu ili su pretile. Znači, pretilost je danas veliki problem. U Hrvatskoj govorimo o gotovo 50% populacije koja ili ima prekomjernu tjelesnu masu ili je pretila i to je zasigurno populacija koja je ciljna populacija za ovakav jedan princip. NUPO proizvodi u početnom stadiju dijete postaju zapravo jedini izvor prehrane u vrlo niskoj energetskoj dijeti. Ovo su jedini proizvodi koji zapravo mogu se koristiti kao jedini izvor prehrane. To je njihova glavna prednost. Druga prednost je to što imaju za sebe jedan jako veliki fond istraživanja. Znači 50 kliničkih istraživanja je napravljeno u posljednjih 30 godina na konkretnim proizvodima, tako da govorimo zaista o jednom najutemeljenijem principu i pristupu mršavljenja sa konkretnim proizvodima. Provođenje NUPO dijete je jednostavno i zahtjeva 6 dnevnih punovrijednih laganih obroka u pravilnim vremenskim razmacima, što omogućuje učinkovitu regulaciju osjećaja gladi, a istodobno osigurava sve hranjive tvari te vitamine i minerale koji su tijelu potrebni. Jedan pristup je isključivo konzumacija pripravaka tijekom najviše 6 tjedana. Znači govorimo o nekom početnom dijelu koji je pod nadzorom i nakon tog početne faze zapravo se kreće na nešto liberalniji pristup koji onda uključuje zamjenske obroke i normalnu uravnoteženu prehranu. A što je zapravo NUPO sustav kockica? To imamo ovdje recimo u ovoj brošuri. Znači imate konkretno navedene određene vrste namirnica koje su svrstane u kockice i onda zapravo vrlo jednostavnim principom, vrlo jednostavnim vodičem možete sebi iskreirati prehranu koristeći i proizvode, a i određene namirnice koje su vam onda ovdje jako lijepo i jednostavno objašnjene i uz pomoć nutricionista zapravo lako možete iskreirati prehranu koja je adekvatna i koja će vam zadovoljiti sve ono što vam je potrebno. Uvjerili smo se kako NUPO proizvodi jednostavno privlače i osvajaju, a dokaz tome bile su i naše priče o sadašnjim i budućim korisnicima. Trenutno sam na trotjednom programu. Znači, taj trotjedni program sadržava 6 obroka dnevno, koji stvarno nisu problem za izdržati, nije problem da ih se pridržava. Sada sam počela učestalije jesti, znači prije sam znala jesti po 1-2 puta obroka dnevno i to u velikim količinama. Sada više kombiniram tih manjih obroka i kad se uželim slatkog, onda se uzmem ili NUPO snack ili NUPO shake, tako da to mi kompenzira slatki obrok. Osjećam se super, mislim da sve govori to da moj muž koji me cijelo vrijeme gleda na dijetama, a on ga je rekao jako sam zadovoljan s ovom dijetom na kojoj si sada, jer u 3 mjeseca nijedanput nisi poludila, poživčanila, povisila ton na mene, tako da je on zadovoljan, to sve govori, znači da sam i ja zadovoljna. Očekujem da će mi od svih ovih dijeta što sam do sad imala i konzumirala, da će mi biti puno lakše, jer kako to djeluje, da je to 6 obroka i da čovjek nije gladan. Očekujem da neću biti gladna, nervozna, živčana, nego da će to stvarno imati i učinka. Sa svim tim što sam čula i vidjela, mislim da sam se odlučila za dobar proizvod. Važnost pravilnog načina ishrane neupitna je i svima nam vrlo dobro poznata. Nažalost, svakodnevne brojne obveze i stres kao način života većinom nam ne dopuštaju da teoriju pretvorimo u praksu, pa naše želje za konzumacijom zdravih namirnica ostaju samo želje, a problem pretilosti sve je češći. Ipak, nakon naših priča o NUPO proizvodima možemo zaključiti kako napokon imamo jakog saveznika u borbi protiv suvišnih neželjenih kilograma. Saveznika čiji uspjeh nije slučajan jer je jednostavno rezultat dugogodišnjeg rada i kliničkih istraživanja.